cijenjeni uzvanici, dragi prijatelji, čast mi je ovdje danas pozdraviti vas u ime mojih djelatnica, u ime svih iz Mulijera i u svoje osobno ime. Točno prije 25 godina, ovdje na ovom istom mjestu, obećala sam svima prisutnima da će naći u Mulijeru, osim kvalitetne usluge, toplu riječ, osmijeh i naravno puno lijepih frizura. Ne bih htjela danas nikog posebno isticati. Svi ste mi posebno dragi, jednako dragi i hvala vam što ste došli i ovim ste pokazali koliko nas poštujete, a poštovanje je obostrano. Zahvaljujem dragom Bogu što vas sve imam i mislim da smo nakon 25 godina uspjeli u tome što sam ja obećala. Obećajem vam i dalje da ćete to isto naći u Mulijeru i u budućnosti. Od srca vam hvala svima što ste došli još jedanput i želim reći još jedno, da ćemo i dalje biti sada još bolji, još savršeniji jer smo udvostručeni. Sve vas grlim i hvala vam na vjernosti. Ne bi istaknula, takva je ona, ali evo, među nama uvijek su naši uglednici. Moram, evo, ovo je, nije to neka obostrana ljubav, ali mi smo partnerski odnos, naš grad, gradonačelnik, ali moram stvarno reći, moram ga faliti. Evo, on je prvi gradonačelnik koji, ama stvarno, u svakoj našoj situaciji je tu, spreman je za suradnju, evo moram ga pohvaliti, nadam se da se nisi neće ljutiti, jer u njeno vrijeme nije bio taj običaj, evo sada ga imamo, pa ja ću zamoliti našeg gradonačelnika da nas obrati par riječi. Naravno i bilo kojem uzvaniku našem i prijatelju, ako neko želi reći koju riječ, ali evo. Još sam nekaj zaboravila reći, znala sam da bi zaboravila, htjela sam samo reći da ste svi utkani u srce Mulijera, svatko na poseban način.